Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, gle, pristupi Isusu neki čovjek i reče: Učitelju, koje mi je dobro činiti da imam život vječni? A on mu reče: Što me pitaš o dobrome? Jedan je samo dobar. Ali ako hoćeš u život ući, čuvaj zapovjedi. Upita ga: Koje? A Isus reče: Ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, poštuj oca i majku i ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Kaže mu mladić: Sve sam to čuvao, što mi još nedostaje? Reče mu Isus: Hoćeš li biti savršen, idi, prodaj što imaš i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. Na tu riječ ode mladić žalostan jer imaše veliki metak. Dragi prijatelji, evo nas još jednom zajedno pod našom smokvom. Pod smokvom koja polako već ide kraju ovoga ljeta. I polako već osjećamo one trenutke jeseni, te neke novosti koja nam dolazi, novosti koje započinjemo. Godišnji odmori su polako gotovi i treba se pripremiti za ono što nas čeka. I danas, slušajući ovo evanđelje, možemo zajedno sebi postaviti pitanje: je li uistinu moguće od Isusa otići žalostan? Jer kada ti i ja razmišljamo o Gospodinu i kada mislimo zar istinu postoji netko ko može doći Isusa da ode žalostan, kako je to uopće moguće da doći nekome koji te toliko ljubi, koji je dao svoj život za tebe, i da odeš od njega žalostan? Kako je moguće doći Sinu Božijem i otići od njega žalostan? Je li to samo ovaj mladić iz ovog evanđelja koji je tada došao i on je otišao žalostan? Ili je to moguće da se i danas dogodi? I moguće je, nažalost, moguće je da i danas dođemo do Isusa i odemo žalosni. Prije nekog određenog vremena, tamo negdje na početku kolovoza, Matej govori o tom površnom gledanju Isusa. I upravo to nekako postaje problem. Zašto mi površno gledamo Isusa? I uopće možemo se zapitati zašto je ovaj mladić u današnjem evanđelju otišao žalostan. I odgovor je upravo u toj zadnjoj rečenici. Na tu riječ ode mladić žalostan jer imaše veliki imetak. Imaše veliki imetak. Ovaj mladić, nažalost, nakupio je puno svoga dobroga. I zato nije mogao prepoznati dobroga, onoga koji ga je tražio na početku evanđelja. Koje mi je dobro činiti? A Isus će mu reći: jedan je samo dobar. Jedan je samo dobar. Sve ono što nakupljamo u našem životu, u stvari nas odvlači od toga dobroga. I nas počinje vezati za sebe. A kada smo navezani na druge stvari, onda ne možemo prepoznati dobroga, ne možemo prepoznati Gospodina u našem životu. I zato odlazimo žalosni. Jer srce je prejako vezano uz mnoge stvari. O tome nam danas Gospodin želi malo reći. Pozivaju nas da živimo i zapovjedi, ali puno više poziva nas da idemo i prodamo, kaže. Hoćeš li biti savršen? Želiš li onako biti baš do kraja ono pobožan? Želiš biti super? Želiš vjerovati? Želiš se predati Gospodinu? Želiš ono biti super cool katolik? Baš ono do kraja, savršen? Idi i prodaj. Idi i prodaj. Odmakni se. Kreni. Budi nenavezan. Idi. Prodaj. Podaj.
usreći drugoga. Ako želiš biti savršen, idi i prodaj. A kako ću to? A onda dođi, idi za mnom. Krenimo za Gospodinom. Iskoristi sve ono što si pod ovom svokom čuo. Iskoristi sve ono još posebno i više što ti je Gospodin progovorio po svojoj riječi, baš tebi što je progovorio. To iskoristi i kreni za njim. Jer, dragi moji, zapamtite, ono što nam Bog daje svakoga trena, to je moje dobro. Baš ono što sada primaš u ovome trenu, to je tvoje dobro. Sve ono što će ti Gospodin davati, sve što će dolaziti, makar tebi ne izgledalo baš dobro, jer ti imaš neka svoja dobra koja si nakupio, ali sve što ti Gospodin daje, sve što dolazi iz njegove ruke, to je tvoje dobro. Zahvali mu na tome i idi za njim. Ne zaboravi nikada. Bog te ljubi.